Pa zapravo došla sam upozoriti na ono na što upozoravamo od 12. mjeseca 2022. godine, a to je da Hrvatska postaje Poljska. I to ne Poljska kakva je danas nakon ovih izbora, nego Poljska koja se dogodila preko noći u jednoj državi koja je bila demokratska, poštivala žene, omogućavala im sva prava, preko noći su ta prava ukinuta. Danas, kad iščekujemo idući tjedan novu vladu u kojoj znamo da će sudjelovati Domovinski pokret zajedno s HDZ-om, koji je na stol stavio kao uvjet za početak deratifikaciju Istanbulske konvencije, zapravo znamo i šta nam slijedi. Tihe mise će se nastaviti. Ja nisam sigurna da li će oni nastaviti moliti za to da budu i dalje, kao što su evo upravo sad malo prije rekli, autoriteti u obitelji i donositelji odluka, ali nisam sigurna da će zapravo biti potrebe za tim, s obzirom na to da će nam politička scena izgledati tako da će to zapravo na svaki mogući način biti uvedeno u naše živote. Tako da, ono što mogu najaviti je da žene apsolutno neće pustiti ovu situaciju, da ćemo mi izaći na ulice i boriti se protiv toga, boriti se evidentno ponovno za prava za koje su se naše bake i majke već izborile, i to ne samo zbog budućeg naraštaja, nego i zbog nas danas i zbog žena svih dobi. Tu ste naglasili da ste u crnini danas zbog Mihajla Bera koji je... Tako je. Danas smo u crnini zbog Mihajla Bera. Čini mi se da je slučaj, femicid je u porastu u Hrvatskoj, to svi znamo. Mislim da to više ne trebamo ponavljati, kao i obiteljsko nasilje. Mihajla Bera je jedan slučaj koji je, čini mi se, najbolji pokazatelj svega što u ovom društvu ne funkcionira. Počevši od policije, pa nakon toga pravosuđa, a isto tako i medijskog izvještavanja. Neću generalizirati što se tiče medija, neki mediji iznimno odgovorno izvještavaju, ali neki baš i ne. Ta sprega policije i suda koja se dogodila ovdje u Osijeku je nešto što se više nikad ne smije ponoviti. I mislim, ove hrabre žene iz udruge Adela podsjećaju na to konstantno, ali femicid je kod nas tema realno 3 dana. A nakon toga se vraćamo ovako nekim vedrijim temama. Hvala.